Kada vidite šta se radi lubenicama, kako bi bile slađe, sigurno ćete od sada dva puta razmisliti gdje ih kupujete. Naime, više nije samo legenda da je povrće napumpano i puno otrova, sada postoji i dokaz za to. Dok traje sezona lubenica koje nas odlično osvježavaju u ovim vrelim danima, obratite pažnju šta kupujete. Neki se služe raznim trikovima, kao što je na primjer ubrizgavanje tečnosti kako bi lubenica bila slađa. Pogledajte video u nastavku te ga obavezno podijelite sa prijateljima.